Ja sam Dubravka Jukić, ravnateljica sam tehničko-obrtničke škole u Žepču, Katoličkog školskog centra Don Bosco Žepče. Koliko učenika imate u vašoj školi? Sad trenutno imamo 160 učenika, od toga nam sad maturanata završavaju 82 učenika. Koje sve smjerove imate u školi? Pa u školi obično imamo, znači, iz oblasti elektrotehnike, iz oblasti strojarstva, međustrukovno mehatroničare, imamo iz oblasti poljoprivrede i međustrukovno agroturistički tehničari. Od toga neki su četvrogodišnji, neki su trogodišnji. Bili ste dugo u nastavi, koliko evo vašim učenicima znači jedna ovakva radionica, jedan ovakav ustroj škole? Pa znači jako puno i prvenstveno iz razloga što mi nastojimo učenike spremiti za život. Bilo da su oni znači trogodišnji, tako da imamo dobro opremljenu strojarsku elektroradionicu i poljoprivredno pokusno polje i plastenik, a četverogodišnji odjel, znači spremaju se ili za rad ili za nastavak studija i tu isto tako imamo dobro opremljene laboratorije mehatronike za elektrotehniku. I ovi poljoprivrednici, malo smo ih uspjeli snimiti, vidi se da to rade, to što rade, rade s ljubavlju. Da, svakako, znači uz podršku svojih profesora i praktične i teorijske nastave. Zanimljivo je, čini mi se da ova škola, ono što, evo kako ste i sami rekli, nudi baš školu za život, baš možda specifičnost vaša što uz taj teorijski dio koji imaju sve srednje škole, imate taj vrlo zanimljivi i vrlo specifičan taj praktični dio rada. Da, znači svakako to nam je bilo od prvog dana u cilju i vremenom smo znači nadopunjavali i osuvremenjavali i radionice i laboratorije, tako da nastojimo pratiti sve ono što se u svijetu dešava, da oni budu znači u skladu sa svim novostima koje su u tehnici. Učenici su dosta dobiju tog praktičnog dijela. Koliko, evo da ne govorimo ovako paušalno, koliko po pojedinim smjerom, ako nam možete reći, koliko dobiju tog, koliko imaju preko tjedna praktičnog rada? Što se tiče praktičnog rada, broj sati je određen nastavnim planom i programom. Znači, ovisno od toga da li su četvrogodišnji ili trogodišnji. Trogodišnji imaju otprilike od, ovisno sad znači o konkretnom zvanju i zanimanju, imaju od 4 do 16 sati, znači kako koji zanimanje, dok četverogodišnji isto tako imaju, ovisno nastavnom planu i programu, od 4, znači radioničkih vježbi i praktične nastave, od 4 do 8, 12, kako i koja školska godina, znači nije isto. Oni koji imaju dva dana u tjednu praksu, vjerujem da dobiju uistinu puno toga kroz taj praktični dio. Uistinu, oni dobiju sve ono što im je potrebno da se mogu uključiti u proces rada. Kažu da vašu školu preferiraju djelatnici, odnosno poduzeća koji su u ovom ovdje kraju. Da, svakako. Znači, mi smo i u dogovoru s njima, znači nastojimo prilagoditi našu praktičnu nastavu, a isto tako naši učenici imaju obvezu ljetne, odnosno stručne prakse, tako da taj dio odrađuju u poduzećima koji su u bližoj okolini. Kakva je suradnja, upravo sam to htio pitati, sa lokalnom zajednicom i sa poduzećima iz ovog ovdje kraja? Pa mi imamo vrlo dobru suradnju, pogotovo i sa poduzećima, a u stvari suradnja ide preko naše općine. Znači, mi od općine dobivamo poticaj za zvanja i zanimanja koja naši privrednici, odnosno Zavod za zapošljavanje, izraze kao potrebu. To je ono što evo zanima sve poduzetnike, da li će imati dovoljno kadra, evo, s obzirom da je evo, sad je trenutno gospodarska situacija malo slabija, ali zadnjih par godina je upravo nedostatak tih stručnih kadrova.
Pa mi sad na to ne možemo utjecati, znači mi možemo udovoljiti onom što naša privreda traži, a što će učenici odabrati nakon toga nije u našoj nadležnosti. Znači da li će oni ostati tu na lokalnom području, da li će posao tražiti negdje vani, mi svakako preporučujemo da ostanu tu koliko je moguće. Je li, kakva je situacija s učenicima koji završe kod vas srednju školu, vraćaju li se ovdje u ovaj centar? Pa uglavnom što se tiče povratne informacije, svi izraze želju da se vrati. Znači bilo trogodišnji učenici koji završe, znači nekakav zanat, bilo ovi koji odu na studij i završe studij, koliko je našo mogućnosti općina, to isto nije do nas. Dobili smo informaciju da jedan dio djelatnika je upravo potekao iz ove škole. Pa da, mi imamo, pa ja mislim, 2/3 djelatnika koji su naši učenici i to nam je na ponos. Znači, kadar koji smo mi obrazovali i uvijek je, kaže se, učitelj je sretan ako je učenik bolji od njega. Evo, ostaje nam da vam se zahvalimo što ste nas primili i evo da vam poželimo još puno dobrih učenika i evo da puno tih ljudi izvedete na pravi put. Hvala lijepa. Ja se vam zahvaljujem. Pavle Lončar, nastavnik praktične nastave u školskoj radionici Don Bosco. Radionica je predviđena za izvođenje, znači, praktične nastave za odjeljenja metalne struke. Na katu imamo gore za izvođenje za učenike elektrostruke radionice. Sad trenutno ovdje radimo namještaj za đački dom koji se treba uskoro da otvori u ovom sljedećem kvartalu. Ostalo imamo zanimanja, znači tu zavarivače, bravare, strojobravare, instalatere, vodoinstalatere i instalatere centralnog grijanja i klimatizacije. To su u ovom dijelu metalne struke. Imali smo jedno vrijeme i CNC operatere gdje su se obučavali ovdje na ovaj fanikov upravačkim jedinicama koje imamo tu. Što se tiče poslova, sad trenutno đaka nemamo, imamo momaka koji su na ferijalnoj praksi ovdje. Kako je školska godina završila online, nešto smo im slali mailovima, crteže, opisivali, ono što su nastavili, tako. Već u drugom sljedećem godini će sustiće oni to dodanje i tako dalje. Znači, praksa ove radionice jeste da voditelji prakse, nastavnici, profesori, pokažu kako se šta radi i onda učenici to radi. Znači, imamo, što tiče strujnog parka, imamo klasične strojeve, tokarlice, glodalice, imamo tamo regale, znači kada nam ulazi roba, krojenje, kružne pile za metal, tračne, lisne pile, bušilice, prešu za savijanje limova, imamo strojeve za sječenje lima do 2 mm, za valjanje, savijanje lima, strojeve za savijanje cijevi, i imamo ovdje na kraju ove nove numerički upravljane alatne strojeve, znači jednu tokarlicu ovdje, još jednu koja nije trenutno u funkciji i ovdje jednu obradni vertikalni centar. Tako da su učenici koji budu tu otprilike pokrepljeni i svojim znanjem i iskustvom. Inače se radi raznoliki dio proizvodnje od našeg školskog namještaja do usluga različitih ogradica, znači stepeništa i tako taj dio. Imamo gore urede gdje imamo crtanje, pripremamo crteže i onda razrađujemo tako da bi se baš naši učenici mogli upoznati i sa tehničkom dokumentacijom i sa kompletnim jednim profilom da izađu odavde iz ove radionice. Tako da, što se tiče elektrostruke, to bi kolege gore mogli dati, znači imaju elektromehančare, elektroinstalateri, imaju gore također odjeljenja koja su urede gdje su pripremljeni sa ispitnim stolovima, tako da i taj dio je popunjen. U dijelu tamo
su isto radionice, ne znam, ste prošli sa za mehatroničara gdje se ispitivanje hidrolika, gdje se radi pneumatika, taj dio da, a nas što se tiče tu, znači, još samo da još više đaka, tako bi to bilo još sigurno da sam, da je radionica u ovom okruženju jedna od dosta opremljeniji, osposobljeniji, tako da i sa kadrom i sa strujnim parkom koji je tu, koji se nalazi tamo. Učenicima znači ovakva jedna radionica, evo u učionicama dobiju tu taj praktični dio, odnosno teoretski dio. Ovdje se upoznaju, a upoznavamo i isto s tim odgojnim dijelom, znači što ih čeka sutra u proizvodnji, kad se pojavi negdje u poduzećima nekakvim, najbitnije je da se ovdje mogu upoznati sa različitim, znači, proizvodima koji su sad u trendu koji se rade, eto, ogradice, stepeništa, kružna, da li su taj dio. Znači, sve tehnološke operacije mogu se susresti ovdje, tako da izađu da im nije nepoznato. Naši učenici i kad se pojavi kod naših poduzetnika u našem okruženju su tako i cijenjeni i prepoznatljivi kao već budući majster koji jeste tu. Znači učenici odavde kad izađu iz ove radionice gotovi su majsteri? Kompletan profil imaju, mogu se upoznati na nas, vam, na profesora ako šta negdje nije, ali se i prepoznaju već i pitaju na više mjesta gdje su završili školu, gdje su radili tu praktično nastavu, gdje su to osposobljavani bili do tada, tako da. Činjenica da je prijašnje iskustvo bilo da je puno više teorije bilo, falilo je, čini se, baš ovakvog praktičnog dijela gdje se učenici mogu, evo, konkretno, kad im o teoriji objasnite kako to sve ide, da evo i mogu oni sami nešto napraviti. Znate, iz jednog odgojnog dijela je najbitnije i obrazovanja jeste ono, kad nešto kažeš, to je nešto malo. Kad nešto pogleda, nešto više. Ali kad opipa i to napravi sam, to je daleko, daleko bolje za usavršavanje i da memorisanje, da mogu imati u svom dijelu pamćenje, da zapamti to, da je to tako. Desi se i grešaka koje budu, koje se nastanu u tijeku rada, ali su, to se uvijek oprašta i tako da. Svi bi moramo da grešimo, tako da. Na greškama se na kraju krajeva i uči. Da, da, da. Tako da su i oni su zadovoljni, a i mi kad završavaju ovaj dio ovdje, tako da nama je drago da smo postigli nešto, a oni su. Javljaju se, vraćaju se nakon par godina i pozdravljamo se i kažu kako su iskustvo, da im je dobro došlo nešto, tako. Tek se to susretne negdje u nekim poduzećima gdje oni pođu da rade, da imaju iste profile iz drugih, znači, centara, iz drugih radionica koji su došli, tako da je Centar Don Bosco, ja, prepoznati. Jeste, i on je tu, uvijek je s nama, imamo tako da nas nadziri gore stalo, slika njegova tu i tako. Držimo se te, znači, metodologije, znači kako nam naši ovamo pretpostavni kažu, znači odgojna i obrazovanje su identični, znači, ali malo više odgoj opet bi pokazali, znači da. Hvala vam. Hvala vama kad ste. Thank you.
Ja sam Marijana Grlić, po struci sam profesorica geografije, u ovoj ustanovi radim od njenog početka, evo u drugom sam mandatu kao ravnateljica opće gimnazije. Možete nam reći, evo, gimnazija, koliko učenika ima i koji smjerove? Znači, mi imamo opću gimnaziju koja radi po programu sustava katoličkih škola za Europu BiH. Znači, prve dvije godine učenici imaju opće predmete, a onda u trećem i četvrtom razredu izabiru izborno područje. U ponudi je, znači, jezično, društveno koje obuhvaća nastavu povijesti i geografije, matematičko, fizičko i kemijsko, biološko. Znači, jedna temeljna opća naobrazba, a onda u trećem i četvrtom razredu učenici malo prema svojim sklonostima dobijaju pojačanu nastavu izabranih predmeta. Ove školske godine imamo 112 učenika, nekad ih je bilo i više, ali evo opće demografske promjene u BiH se svakako odražavaju i na naš rad. A ako Bog da kad kreni s radom naš đački dom, vjerujemo da će se popraviti i to stanje. Uglavnom, u svakoj generaciji razredi su po dva odjela. To što sad imamo malo manji broj učenika u odjelima stvarno omogućuje jednu bolju kvalitetu rada, veću posvećenost učenicima. Kolektiv nam je zreo, ne pretjerano, taman onako da imamo jednu situaciju, znači sposobnih ljudi još uvijek u snazi, iskusnih, a spremnih još uvijek rad na jednoj trajnoj formaciji. Još bi istaknula da je velik broj kolega jako angažiran u stručnim udruženjima, što svakako omogućuje i napredak školi i poboljšanje u nastavi. Kakva je situacija sa kadrom? Nedostaje li nastavnika, profesora? Bog hvala, pokriveni smo stručno sa svim nastavnicima, kažem, uglavnom su evo to ljudi srednje dobi, nešto je mlađih kolega, to su uglavnom naši bivši učenici koji se vraćaju, koji su se školovali po Hrvatskoj negdje ili u svijetu, u Bosni i Hercegovini, pa se vraćaju ovdje na radna mjesta. Sada stanje jako stabilno. Vidim da ste svi ponosni kad govorite o svojim bivšim učenicima, to je jedna specifičnost da vaši učenici koji su prošli odavde kroz ovaj centar se ponovo vraćaju ovdje kod vas i evo i sad su i oni nastavnici. Pa u Don Boskovim školama se jako radi na razvoju jednog zdravog obiteljskog duha. Istime smo jako ponosni, na tome puno radimo. Znači, na jednoj strani se naši djelatnici stručno usavršuju kroz stručne udruge, kroz sustav i tako dalje, a mi na svojoj formaciji radimo baš na razvoju tog obiteljskog duha i naravno sva ta atmosfera iz zbornice se prenese u učionicu i djeca to osjećaju da su voljena i prihvaćena i zato rado dolaze u našu školu, ja bih rekla, kasnije se vraćaju. I evo, to je svakako jedna od najvažnijih stvari koju prepoznaju i oni koji dođu sa strane u našu ustanovu. Ja zaista osjećam jedan velik osjećaj ponosa kad govorim o svojoj školi. Ja, nažalost, nisam Don Boskov učenik, ali evo sad jesam djelatnik i vidim kako kolege koji su prošle kroz ovu ustanovu, kad se vrate, još bolje znaju rad po tom Don Boskovom preventivnom sustavu nego li mi koji nismo bili Don Boskovi učenici. Djeca koja dolaze iz ovog sužepačkog kraja. Tako je, dosta smo imali uglavnom učenike iz žepačkog kraja, iznimno znalo je biti kod sestara Milosrdnica koja je kandidatica iz kojeg drugog kraja Bosne koja se ovdje školovala, poneko dođe, kažem, to su bili ipak iznimni slučajevi. Mi smo otvoreni naravno i za dolazak drugih učenika, nudimo jednu kvalitetnu naobrazbu i nudimo taj obiteljski duh na koji smo jako ponosni. Gimnazija je malo specifična, ipak imate li broj učenika, ali ipak za gimnaziju kažu da treba malo bolji učenik biti. Pa da, evo to, sada kažem kako se smanjuje broj učenika, praktično dobijamo djecu koja su već jasno sebe odredila da žele ići na studije. I mi nudimo, znači, izuzetnu pripremu za studije. Naši učenici vrlo uspješno prolaze ispite državne mature u Republici Hrvatskoj, prijamne ispite u Bosni i Hercegovini. Velik broj naših učenika su već doktori znanosti, znači u akademskim zvanjima, po različitim ustanovama i to je zapravo pokazatelj našeg rada. Znači, važno je istaknuti ta jedna temeljna opća naobrazba. Nekad je bilo više djece, pa onda se znalo naći koje dijete koje jednostavno, eto recimo tako zalutalo, nije znalo kamo će, upisalo je gimnaziju, ali prvo i osnovno da je dijete sposobno, a radom se sve drugo postiže, tako da
kažem, ne može, naravno, teško će gimnaziju završiti dijete koje ima intelektualne poteškoće i slično, ali zdravo sposobno dijete može završiti gimnaziju uz sustavan i uporan rad. Mi smo spremni pomoći svakom djetetu da se izgrađuje i to je naš posao i naš životni poziv. Don Ivan Širić, salezijanac ovdje koji živi i djeluje u Žepču i radim kao pedagog u našoj tehničko-obrtničkoj školi. Taj dio koji radite nas zanima, ovdje smo došli evo, da predstavimo vašu instituciju ovog centra, pa evo, možete nam reći par riječi o svojoj radu. Pa evo, ako vas zanima nešto malo o radu s mladima ili u školi tako, pa vjerujem da ste i da ćete uzeti kadrove ove naše strukture koje imamo ovdje cijelog centra i moćete vidjeti da je u njemu puno sadržaja, što sportskih, što evo, prilike da mladi usavršavaju glazbu, različite zanate, vidit ćete i laboratorije i druge stvari koje evo, možete snimiti tamo. I sva ta nekako struktura vam govori o jednom cjelovitom odgoju i obrazovanju mladih i razvijanju njihovih talenata. Ova struktura je baš u toj službi, jel, da pomogne mladima da se razviju cjelovite osobe, kao što bi mi salezijanci zajedno s našim Don Boskom rekli, u dobre kršćane i poštene građane. Radimo ovoga u obiteljskom duhu i to možete vidjeti, vjerujem da ste i sami osjetili to kad ste došli ovdje, jedan obiteljski duh u kojem evo, naš ravnatelj centra je tu negdje kao otac, a mi svi ostali zauzimamo neke obiteljske uloge u odgoju naših mladih i djelatnika s kojim surađujemo. Kako je raditi s mladima evo, koji dođu od onih, evo, da tako kažem, prvi utisak kad dođu prvi dan u školu, prvi razred, prilagođavanje? Pa evo, s jedne strane bih mogao govoriti iz osobnog iskustva, jer sam ja sam učenik ove škole i završio sam tu školu, a s druge strane mogu reći isto evo, ono što je negdje ja percipiram kad djeca dođu. Pa s jedne strane djeca dođu ovdje i stvarno očekuju jako puno. Jako puno, čuli su dosta toga lijepoga o našoj školi i sami su negdje već kročili u našu školu kroz te ljetne aktivnosti i sve što se ovdje radi. Očekivanja njihova su velika, negdje i strah, boje se kad vide jednu ovakvu školu, misle da će se očekivati od njih puno, da se od njih očekuje da budu na nekoj razini, ali zapravo ono što je zanimljivo u našoj pedagogiji, u domboskoj pedagogiji, je to prije svega susret mladog čovjeka na onoj razini na kojoj jest i pokušat u suradnji s njim, s njegovom obitelji, s dragim Bogom, izvući ono najbolje i najljepše što on ima u sebi. Pa tako dođu evo, s tim očekivanjem, a puno puta mladi odu odavdje imajući spoznaje o samima sebi, možda neke nove spoznaje koje do tad nisu ni imali. Evo. I to je ono što nas najviše raduje. A najviše od svega nas raduje kad mladi izađu iz naše kuće i ostvare svoje snove. Evo, to je negdje nama najveća naša zadaća, pomoć mladima da evo, kroz ovo školovanje razvijamo one snove koje oni imaju negdje u svojim srcima.
Rad sa mladim uvijek je zahtjevan, sve njih je, radite ih sa njihovim životima, imaju određene probleme i u obitelji, a i kroz samo školovanje. Vi ste tu prvi, čini mi se, onima kojima se obraćaju. Pa dobro, tu je nas negdje 6 salezijanaca, svećenika, 4 svećenika i 2 redovnika koji smo svi negdje, ajmo to reći, uključeni u odgoj. Jel? I imamo stvarno priliku što kroz školu, što kroz kao svećenici i sakramentalni život uistinu doći do srca mladih osoba. Negdje najveći njihov strah mladih ljudi je taj da se neće ostvariti. Da se neće ostvariti kao osobe. Naravno, problemi koji su bili nekad prisutni su i sad, što se tiče obiteljskih situacija, jel, toga svega, dosta djece, roditeljem, jedan roditelj živi tu, jedan vani, i onda to dosta dovodi do problema. Ali općenito naši mladi su ovdje jako dobri. Mislim da imamo dosta zaštićenu nekako sredinu ovoga Žepče, mali gradić, u njemu ne možemo reći da ima toliko prisutnosti nekih poroka, droge i drugih stvari, možda kao u nekim drugim gradovima i većim, jel, što se tiče toga, dosta zaštićena sredina, svi se znaju, ne znam, ako bi neko dijete i neki problem napravilo ili otišlo nekim krivim putem, ja mislim da bi u roku od par dana njegovi roditelji to već znali, jer neko drugi od susjeda ili već neko drugi od nas tu iz škole bi reagirao i to bi se ispravilo. Ali uglavnom, evo, najveći problem oni doživljavaju u trenutku kad završe školovanje ovdje kod nas ili boravak svoj u našem centru, zato što većinom ne mogu naći posao ovdje. To nam je negdje najveći problem, a nažalost mi kao salezijanci, svećenici i kao škola ne možemo na to toliko utjecati, jel, otvarati nova radna mjesta ili tako nešto. Ali na ove druge stvari o nekim koji ne mogu govoriti, jel, uopćenito više manje uspijevamo dokučiti neko rješenje i doći do rješenja. O kvaliteti vašeg grada govori to je da se evo mladi koji su prošli vašu školu vraćaju u ovu ustanovu i kao djelatnici. Pa to govori s jedne strane o kvaliteti, a s druge strane govori o nekom našem stilu, jel? Don Bosco u svom životu nekako širio je svoje djelovanje i djelovanje salezijanske družbe na način da svi oni mladi koji su prošli kroz njegov oratorij i kroz njegove odgojno-obrazovne ustanove, sami su poslije postali, ajmo to reći tako, pastiri. Jel? To bi se Don Boskovskim reklo, oni mladići, djevojke koji su nekad bili ovce, postali su sad pastiri drugih ovaca, jel? Biblijski isto tako rečeno. To je istina, ali ono što nas raduje je što ti mladi ljudi koji su danas direktno uključeni s nama u odgoj i obrazovanje, oni već imaju taj negdje salezijanski duh u sebi, poznavaju, već sami su prošli, poznaju tu naš stil odgojni, kako mi djelujemo, i to je ono što doprinosi još više toj kvaliteti i tom obiteljskom duhu koji je na kraju krajeva temeljan i ono što je najpotrebnijima mladim ljudima, to da se osjećaju prihvaćeni, voljeni, da se gleda u njima ono što je pozitivno. Najbolji, da tako kažem, vama feedback od tih ljudi je kad izađu i uspiju i u društvu i u poduzećima u koje dođe raditi, svi ih prepoznaju kao vaše učenike. Pa bilo bi malo ne tako dobro da mi sebe sami hvalimo, ali Dijela naših bivših učenika govore dosta o njima samima, jel? Mi smo možda tu samo jedan kotačić, dosta tu utječu na njihov razvoj, njihove obitelji, a i onda nastavak dalje njihovog studiranja, ali što se bave drugim nekim stvarima. Ali moramo priznati da stvarno već veliki broj bivših učenika ovog centra su nositelji negdje društvenog života, ne samo ovdje u Žepču, nego i šire. Evo, mi smo se, nekad se znamo našaliti da gledamo svoje bivše učenike i na televiziji, što u glazbi, što u novinarstvu, što, ne znam ja, u inženjeringu i drugim nekim stvarima. Evo, to nas naravno raduje. Raduje te kad odeš u bolnicu i susretneš bivše učenike ove škole koji su liječnici, ne samo u Žepču ili negdje dalje u Mostaru, pa čak neki u Zagrebu. Jedan od najpoznatijih kirurga u Zagrebu je bivši učenik ove škole. Tako da, evo, to su neki detalji koji nam donose radost,
ne da bi mi negdje sebe ovoga uzdizali, nego da bismo uistinu rekli da vrijedi kako vrijedi ono što se radi i ono sve što se ulaže u mlade, da to donosi ploda za društvo, i to je negdje naš cilj. Evo, hvala vam lijepo na prijemu i evo, želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama što ste nas došli posjetiti, evo ovoga, nadamo se da će ovaj Žepče negdje, što je naš cilj, da postane odgojno obrazovna sredina za sve mlade ljude iz cijele ovoga Bosne i Hercegovine, a isto tako željeli bismo, evo, kad bismo ovdje uspjeli njegovati kulturu, identitet, evo, negdje hrvatskog naroda, kojeg je sve manje i manje ovdje u Bosni i Hercegovini, pa evo, s tim razlogom, već ćete sigurno govoriti s nekim drugim o tom učeničkom domu, pa evo, to nam negdje cilj, kroz taj učenički dom proširiti ovu ponudu na cijelu Herceg Bosnu. Ja sam Don Branko Bendra, ovdje u Katoličkom školskom centru djelujem kao voditelj oratorija te profesor u školi. Šta predajete? Predajem vjeronauk i latinski jezik. Čini mi se taj latinski, malo koliko evo danas učenici idu prema tom latinskom i koliko ga je teško svladati? Pa evo, latinski jezik jest mrtvi jezik, ali on je itekako važan kao podloga, pogotovo za one koji se planiraju, koji planiraju nastaviti studij u, možemo reći, jezikoslovlju bilo kojeg jezika, itekako dobra podloga, pogotovo za europske jezike. Vjeronauk je tu. A vjeronauk, evo, kroz vjeronauk stvarno negdje nastojimo i ima vrlo važnu ulogu u našem centru gajiti upravo duhovnu dimenziju vjere naših učenika. To je svakako, evo, i Don Bosco po kojem nosi ovoga ime, i ovo što smo vidjeli i što smo čuli od vaših kolega je upravo taj duh Don Bosca je stalno nekako uvezan kroz čitavu rad škole. Točno, evo, unutar Katoličkog školskog centra djeluje nešto što mi zovemo oratorij. Za Don Bosco oratorij mjesto okupljanja mladih. I ono što je zanimljivo, ovdje se uistinu mladi rado okupljaju i izvan, možemo reći, školskih okvira. Tako da taj oratorij, centar za mlade, nudi različite aktivnosti tokom tjedna za mlade, bilo srednjoškolske, bilo osnovnoškolske dobi. Koje su to aktivnosti koje su možda njima nekako bliže, da malo predstavite? Evo, imamo jednu aktivnost koja je vrlo prepoznata u ovom kraju, zove se aktivnost subotnjeg oratorija, dakle svake subote u popodnevnim satima oratorij okuplja 80-ak do 100 mladih osnovnoškolske dobi, gdje im se nude različite aktivnosti, bilo kroz vid nekih praktičnih radionica, formativnih, rekreativnih, i mladi se uistinu rado okupljaju, a u to su i uključeni, u to je uključena i grupa animatora koja broji otprilike 50-ak članova koji su prvi odgovorni za pripremanje tih aktivnosti. Evo, također svake godine, nažalost radi koronavirusa, to sada nismo u mogućnosti ostvariti, svake godine na kraju školske godine imamo dvotjednu aktivnost ljetnog oratorija koja okupi i 300-tinjak djece osnovnoškolske dobi, gdje im se pripremi program, različiti sadržaji, sa jednim jedinim ciljem, da oni budu, kao što je Don Bosco rekao, dobri kršćani i pošteni građani. Mladi koji, evo, prolaze kroz ovaj centar, vidjeli smo da dobiju taj, uz taj duhovni dio, dobiju i ovu teoriju, ali dobiju i dosta praktičnog nastave. Centar je dosta dobro ovoga i osmišljen, a i opremljen. Točno, evo, jedna od salezijanskih, možemo reći, intuicija je da je za odgoj važna cjelovitost. Dakle, Don Bosco, koji je bio katolički svećenik, kojemu je prije svega bila važna briga o duši, nije ispuštao ostale dijelove odgoja. Dakle, uz duhovnu dimenziju nije ispuštao intelektualno obrazovanje, profesionalno obrazovanje, kulturno obrazovanje, tako da mi sa svim našim, možemo reći, i ograničenjima i tako nastojimo upravo oko tog cjelovitog odgoja mladih. Don Bosco je upravo prepoznat po radu sa mladima. Je li to razlog zato što se i mladi i danas dan vama obraćaju i dolaze ovdje u ovaj centar? Pa sigurno da, evo, to nešto Don Boscovo, ta blizina sa mladima itekako i danas privlači. Evo, ono što je Don Boscova, možemo reći onako, i genijalnost i originalnost, je to što je uistinu vjerovao
u protagonizam, u inicijativu, u mogućnosti mladih. Evo, ja vjerujem da je to svima nama negdje i crkvi i društvu poticaj stvarno da se znamo osloniti, da znamo imati povjerenja u kreativnost, u mogućnosti mladih ljudi. I kad mladi prepoznaju povjerenje, to ih onda i privlači. Ti si sposobni, otkud da, to da si, kako si došao do Salezijanaca i da si evo ovdje danas? Evo, ja sam rođen 88. još prije rata u Zagrebu, spletom okolnosti. Moji roditelji su iz Bosne i Hercegovine, tata je iz Jajačkog kraja, dok je mama iz Dervenskog kraja, selo Foča. I eto, negdje ja njih isto znam zafrkavati, eto, vi ste nekad otišli u Bosnu i ja sam se sad vratio. Tako da moram priznati da, evo, sa velikom radošću sam negdje i došao ovdje i zavolio ovaj kraj, tako da, evo, život me negdje tu donio i moram priznati da sam uistinu sretan i radostan što sam tu. Ja sam Gabriela Vrbić, završila sam treći razred opće gimnazije u Katoličkom školskom centru Don Bosco i ovdje sam animator u oratoriju. Šta je posao animatora? Pa posao animatora je da privuče djecu na Salezijancima i Bogu. To je njihov glavni cilj i zadatak, da bi djeci što više približili Boga, ali uz to sve, to se ne provodi nikako nasilno, nego sve ide kroz neke igre i zanimljive aktivnosti koje provodimo. Treća godina, znači ostala još jedna? Još jedna i mislim, malo mi je žao što moram otići, ali tako je. Kako su protekle ove tri godine, jesi zadovoljna svime što evo, ovaj centar ovdje nudi? Pa ja sam zadovoljna jer čim se uđe u ovaj centar osjeti se taj obiteljski duh koji jest ono što svaku školu što bi školu trebalo činiti posebnom, jer nije obična škola gdje dođemo i samo naučimo nešto, nego nas više uči i o životu i o nekom ponašanju i postajemo boljim čovjekom nego što smo bili prije nego što smo došli. Centar nudi, koliko smo čuli od ovoga voditelja, i van nastavne aktivnosti. Pa van nastavne aktivnosti ima za svakoga ponešto. Tu imaju razne sekcije, što od sportskih, kreativnih, pa čak i tehničko-obrtnička škola ima svoje te neke stručne sekcije i svako se može u nečemu pronaći. Koliko je evo vama mladim zanimljiv jedan ovakav centar koji ima tu jednu svoju širinu? Pa centar je jako zanimljiv jer primijetila sam da nije isti kao ostale škole, jer baš se osjeti da posebno Salezijanci, čak i profesori nekako posvećuju baš posebno to svoje vrijeme nama, jer oni su ipak odlučili da provedu svoj dan s nama, a ne negdje drugo i iskorištavaju ga na najbolji način. Na koji način bi evo ti poslala poruku onima koji evo sad završavaju osnovnu školu pa razmišljaju gdje će, šta će sa srednjom? Pa ja bih svima preporučila, eto sada se otvara taj učenički dom i svi koji imaju mogućnost neka dođu, jer zaista ovdje će pronaći prijatelje i obitelj za čitav svoj život. Ja sam Fran Mrkonjić, ovdje pohađam Kreš Centrum Bosko, idem u opću gimnaziju i vikendom sam evo animator, zabavljam eto djecu u oratoriju, tako pomažem mladima.
Koji se razred? Završio sam drugi razred. Znači sad ide, treba onaj veći dio je teži i kažu prošao. Da, pa eto, od prilike to. Sada može još gore biti. Kako je evo, taj rad sa mladim, otkuda si se evo, odlučio za oratoriju da evo, pridružiš se animatorima da radiš sa njim? Pa evo, najviše me privuklo to što upravo ta pomoć i radost koju djeca dobiju kad im pomažemo, eto. A i privuklo me zato što sam bio ovdje dijete oratorija i zato što je većina moje obitelji uključena u Salezijansku zajednicu. Koliko to, evo, rekao si da si sam bio uključen kao mali, koliko to djeci radi, znači evo kad evo tako mladi pristupaju ovako centar? Pa evo, mislim da to djeci ima jako veliko značenje zato što oni dosta slobodnog vremena koji mogu provesti na puno gore i bezveznije načine oni provode ovdje i zaista onda se ovdje se i zabave i nauče nešto novo i eto tako. Rad sa mladim uvijek, evo, pogotovo sa tim mlađima je evo, nešto posebno i vi morate kao animator izvojiti to svoje slobodno vrijeme i posvetiti ga njima. Pa evo, jest, ali svo to utrošeno slobodno vrijeme, to je zapravo, to je dobro provedeno vrijeme, to je najbolje što ga možemo provesti tako. Ja sam Veronika Šumić i pohađam opću gimnaziju KŠC u Don Bosco Žepče i evo imam 18 godina i treći sam razred gimnazije. Dobro, znači trećaši su izgleda najaktivniji ovdje. Pa trenutno jesmo nekako, maturanti nam odlaze i mi smo sljedeće godine tu, oni koji nam ostaju, koji izlaze, tako da smo sad mi nekako na većoj opciji, kako bi rekla. Mi smo sad tu, mislim, preuzimamo svu svoju odgovornost jer ipak maturanti se spremaju za državnu maturu i za druge mature i nekako su, imaju previše obaveza, tako da smo mi preuzeli tu odgovornost jer ipak je na nama tu da mi smo najstariji trenutno koji bi mogli tako s takvim nečim se nositi. Kako se ti odlučio da se priključiš evo animatorima, što u svoje obaveze školske ovdje ipak evo odlučila si posvetiti dio svog slobodnog vremena mlađima? Pa evo ja još kao dijete sam dolazila ovdje i na neki način sam osjećala tu pripadnost jer ovdje prije svega se osjeća jedan obiteljski duh i kao dijete sam već dolazila i drugi mladi su posvećivali svoje vrijeme meni, ja se osjećala dužna isto tako da posvetim svoje vrijeme drugim mladim i evo danas stvarno volim djecu i stvarno volim rad s djecom, tako da sam se odlučila i upisati školu ovdje te i pomoć mladim te rad s mladim jer to je jedna prilika koja u Bosni i Hercegovini mislim da smo jedan jedini je ovakav oratorij i stvarno jedinstvena prilika da mi ovako Žepče kao jedno malo mjesto kad već imamo tu priliku trebamo iskoristiti. Da, Žepče kaže malo mjesto ali sa velikim srcem. Upravo tako, mi stvarno jesmo jedna mala zajednica ali smo stvarno otvoreni i stvarno pozivamo sve i mi smo jedan otvoreni smo stvarno otvorenog srca i pozivamo sve da ovdje dođu jer evo jedan obiteljski duh prije svega. Svi nam spominju upravo ovo što si ti sad rekla, taj jedan obiteljski duh koji je stalno nekako od početka kako smo podsjetili ovaj centar, stalno se to ponavlja ili uistinu taj obiteljski duh ono što vodi ovaj centar? Pa ja mislim da prije svega obiteljski duh, da ovo ništa ne bi postalo bez jedne takve atmosfere koja je puna radosti obiteljskog duha gdje svi prihvaćaju jedni druge bez obzira na godine, na vjerskoj čak osnovi jer mi smo ovdje Žepče ipak tu imamo velikih vjerskih razlika, ali to nam ne predstavlja nikakve prepreke. Stvarno smo radosni da možemo mlade ovdje odgajati u jednom obiteljskom duhu. Lijep pozdrav vama i gledateljima Posavske televizije. Ja sam Don Milan Ivančević, salezijanac, svećenik. Ovdje sam ravnatelj ove ustanove Katoličko školskog centra Don Bosco u Žepču i ravnatelj ove zajednice. I ovdje sam već petu godinu već.
Evo, ja bih vas na početku zamolio da nam kažete par riječi o samom Don Bosco. Dakle, Don Bosco je jedan veliki svetac u katoličkoj crkvi, živio u 19. stoljeću i obilježio ga je svojom karizmom, odgojnom, salezijanskom. Dakle, Don Bosco je jedna zanimljiva osobnost. Već kao dječak sa 2 godine ostao je bez oca, ostao je siroče i uistinu se napatio jako. Kasnije, kao svećenik, on je pisao o tom događaju i kazao je: milosrdni Bog nas je udario nesrećom, tako da sam ostao bez oca sa 2 godine. Dakle, on oca Boga zove milosrdnim ocem i kazuje nam da je, eto, baš zato što je milosrdan, imao ogroman plan. Bog je imao veliki plan s Don Boskom i upravo zato je bio i taj udarac u Božijemu planu. Dakle, da Don Bosco postane tako velik, evo, upravo iz te težine, iz te patnje. Pa evo, ona poruka koju Don Bosco ima svakome vjerniku jest upravo u tome, kad se u životu susretne s težinama, s teškoćama, udarcima, dakle, da ih ne gleda kao kaznu ili samo udarac, nego da se stvarno pita: Bože, šta je to tvoj plan, šta ti hoćeš? Jer kad Gospod dopušta takve stvari teške u životu, uvijek ima nešto prekrasno u planu i najpametnije je pitati ga šta je to. Evo, to je jedna poruka Don Boskova za povijest. Evo, upravo iz te težine je nastala, dakle, i odgojna karizma, gdje Don Bosco, dakle, postao, dakle, svetac koji ima srca i duše za mlađariju, za mlade, jer je živio vrijeme kad je uistinu bilo puno siromaštva u Torinu. I on je, dakle, gledajući tu mladost kako propada, kako se gubi, koja ne može nikako biti po sebi zločesta, on je skontao, dakle, da mladost propada radi toga što nema neke dobrovoljne prisutnosti s njima da im pomogne, da preduhitri te zle stvari u životu. I upravo zato je on, dakle, odlučio, dakle, posvetiti svoj život mladosti i odgojnim ustanovama koje je prosuo po cijelom svijetu. Dakle, gledao je svojim očima kako maloljetna osoba bude osuđena na smrt vješanjem zbog nekog zločina koji je nastao, dakle, evo, upravo zato što je bilo siroče, što ga je muka natjerala da čini zlo. I gledajući to, dakle, on je sebi zadao zadaću da će se posvetiti mladosti, da pokuša evo što više mladih spasti od toga, dakle, da prije toga stavi nekoga dobrohotnog među njih, da im pomogne, dakle, oblikova svoju osobnost, otkriti Božji plan u svom životu i napraviti nešto lijepo u životu. Salezijanci su upravo poznati po radu sa mladima i to je, da tako kažem, jedno vaše poslanje. Da. Dakle, Don Bosco je i po tome specifičan što je sebi odgojio one s kojima će ustanoviti salezijansku karizmu. Ostali utemeljitelji su pronašli u svijetu neke gotove ljude pa su osnovali svoje, dakle, družbe ili redove, a Don Bosco je sebi odgojio. Mihovel Rua je prva njegova desna ruka, dakle, od malena je bio s njime, rastao s njime. Dakle, prve svoje suradnike Don Bosco je odgojio i s njima osnovao salezijansku družbu. Dakle, to je ono što je specifično. Dakle, je to upravo stiljen, dakle, da rade s mlađarijom, da otvaraju odgojne ustanove. Već u njegovo vrijeme ih je već bilo puno otvoreno u Italiji i izvan Italije po svijetu. Danas smo prisutni, dakle, na svim kontinentima sa našim odgojnim ustanovama, od dječjih vrtića do sveučilišta. I drugi smo po redu, dakle, kao redovnička družba u crkvi, među redovnicima smo drugi po brojnosti. Što također govori da je to nešto što je vrlo aktualno i dobro i poželjno danas, pa evo, s Božijom pomoću, dakle, došli smo i u Bosnu i uspjeli smo ući u Bosnu u prošlom stoljeću, evo, zato smo posebno Bogu zahvalni, jer smo uspjeli ovu jedinu prisutnost ostvariti u Bosni u prošlom stoljeću 20. Dakle, pred sam kraj, 95. su Salezijanci došli u Žepče, a već 1999. je započela s radom tehničko-obrtnička škola. Razlog glavni zbog kojeg smo mi danas ovdje je vaša poruka da škola već dugo djeluje, ali da, evo, tu svoju djelatnost širite i na van žepačkog kraja, a to je izgradnja učeničkog doma. Da, dakle, ovo je završna faza zapravo našeg projekta ovdje u Bosni. Započeo je, kako rekao, sa izgradnjom 97. 99. je započela tehničko-obrtnička, 2000. gimnazija i onda nakon toga je i sportska dvorana pokrenuta, omladinski centar. I evo, prošle godine smo započeli sa izgradnjom učeničkog doma i evo sad s pomoću Božijom privodimo ga kraju i već do Velike Gospe, oni koji rade na njemu, dakle, obećali su nam dati ključeve da možemo, dakle, useliti unutra sa novim stanarima. Što znači da ovom prilikom pozivamo mlade koji
se eto, odlučuju, koji su dakle završili osnovnu školu, odlučuju se, traže srednjoškolsko obrazovanje. Evo, mi nudimo jednu mogućnost, dakle, s ovim školama koje imamo, dakle, gimnazija, tehničko-obrtnička škola, postoji u gradu, dakle, glazbena škola, također i neke druge, pa evo, dakle, mogućnost je da se dođe u Žepče, izvan Žepča, dakle, po Bosni i Hercegovini, mladi gdje jesu, pozivam i rado, da dođu u ovaj prekrasni kraj, u jednu oazu, u sred Bosne, u Žepču, dakle, i da ovdje, evo, 3 ili 4 godine mogu stanovati u učeničkom domu i to završiti jednu solidnu školu, zato što smo uvjereni da imamo i dobru praksu i dobre škole i nudimo stvarno solidno obrazovanje za, evo, dalji nastavak života. Danas kad smo došli ovdje, zgrada izvana izgleda fenomenalno, ali ono što nas je fasciniralo, to je ovo sve što imate unutra i taj, čini mi se, praktični dio nastave koji malo koja škola se može pohvaliti sa takvom dobrom opremljenošću. Da. Pa od početka smo se trudili, dakle, pokušati ponuditi ono najbolje što možemo. Dakle, i radimo to uz pomoć dobrotvora iz Hrvatske, pa i ovdje iz Bosne, dakle, općina nam je dala ovaj teren, ovaj dar, jedan prekrasan, dakle, ove općine. Nama Sarajancima, Bosna i Hercegovina također je pomogla, odnosno općina i federacija za izgradnju ove dvorane, a Hrvatska i Njemačka, uglavnom Italija, naša Sarajanska družba, dobrotvore, dakle, evo, mogu reći širom svijeta, dakle, stvarno vidi da radimo dobru stvar i upravo zato su dali silne novce da mi ovo ovdje možemo napraviti. I zato smo se trudili, dakle, od početka stvarno ponuditi najbolje što možemo. Zato se trudimo i uvijek iznova, dakle, osiguravati i, dakle, dobre strojeve u dvorani, odnosno u radionici, i ono najbolje što je moguće u laboratorijima, ono koliko god možemo najbolje pokušavamo dati mladima, zato jer vjerujemo u njih da su oni budućnost, da se isplati u njih ulagati, jer će oni to darovati onda društvu i nama svima. Ono što nas je sljedeće fasciniralo, to je uređenost, unutarnja uređenost škole. Ovaj dio škole koji ste spomenuli je star preko 20 godina, a nama izgleda kao da je 2 godine te korištene u fenomenalnom je ovoga stanja. Da. Dakle, zanimljivo je to stvarno, oni mladi koji su u toj dobi adolescentskoj, dakle, kad dođu ovdje i vide to novo i lijepo uređeno i nekako od početka steknu jedan osjećaj da to čuvaju, da je to vrijedno i stvarno paze i zidove i podove, dakle, i evo vidjeli se da je stvarno očuvana jako, jer mladi nekako imaju u sebi osjećaj za to što vidje da je dragocjeno i skupo i zato čuvaju i zato smo im stvarno zahvalni i zato se ponosimo i s njima, a i s ovim prostorom što možemo pokazati uvijek kao da je nov, eto. Ono što je svakako i vjerujem radost i vama i svim djelatnicima ovdje ovog centra, to je da lijep broj vaših učenika je danas ovdje i kao nastavnik, kao djelatnik ove škole. Da mnogi naši bivši učenici dolaze i sad i uvijek iznova, dakle, željeli bi raditi ovdje i ostati ovdje živjeti, a nama je stvarno evo to na ponos da je među našim djelatnicima, dakle, u našem centru većina, odni veliki dio od njih, dakle, su naši bivši učenici i rado dođu ovdje, dakle, što je nama na čast, svakako da su i oni prepoznali da je to vrijedno, da su oni negdje tu stekli tu jednu odskočnu dasku dobro za život, a i prepoznali su tu mogućnost da tu žive i tu zasnuju svoju obitelj i da tu ostanu i što nam nekako i garantira i budućnost i želju, dakle, ljudi, mladi ljudi da ostanu tu s obiteljima, da grade Bosnu i Hercegovinu i da je vole kao svoju domovinu. Taj put izgradnje od mladih ljudi do ljudi koji evo, imaju svoje obitelji, koji žive danas ovdje u Žepču i u ovom kraju, svakako nije samo ovo što ste i vi prezentirali i ova zgrada, nego to je nešto puno više što evo vi Salezijanci nudite ovdje u ovom kraju. Dakle, prostor, ovaj sportski dio, dakle, je također nešto što doprinosi da ljudi ovdje, dakle, ovo koriste i dolaze i vole i cijene jako. A ono što je naša specifičnost Salezijanska, to je naš rad s mladima izvan nastave, dakle, taj subotni oratorij i ljetni oratorij za djecu iz osnovne škole koje dolaze, dakle, to je nešto što je poznato po svijetu, dakle, kao jedna Salezijanska ustanova, dakle, oratorij, animatori, dakle, koji se oblikuju, njih je 60-ak ove godine bilo, dakle, koji su imali svakog petka svoju formaciju, subotom su bili sa djecom, dakle, od 3. do 9. razreda, 100-tinjak djece ovdje kad dođe subotom ispuni ovaj prostor i dadnemo stvarno svoj smisao. I ljudi ovo prepoznaju i cijene i vrednuju stvarno i zbog ljepote i zbog toga što im se nudi jedan zdravi prostor za život i za odrastanje.
I ono što je također vrlo važno, dakle, ljudi ovoga kraja su prepoznali taj trenutak našega dolaska ovdje, dakle, u vrijeme odmah nakon rata, kad je bilo poželjnije otići i pobjeći iz Bosne i Hercegovine, evo, mi smo darom Božijim, stvarno, to je bilo nadahnuće, Božije, sigurno Božija stvar. Dakle, mi smo baš sada odlučili kao Salezijanci doći ovdje i pomoći ovom narodu da ostane, da ovdje živi, i ljudi su baš to prepoznali, cijene to stvarno, i vidimo mi da naše slabosti mnogi ne vide upravo zbog toga, jer vole, cijene to što smo baš tada došli tu, i to, na tome su oni zahvali nama beskrajno. Da, sa Šepčancima koji možda i nisu prošli kroz vašu školu, kad razgovaramo, oni s ponosom spominju ovaj školski centar. Je, pa eto, nađe se uvijek ponešto, dakle, što im se ponudi ovdje, evo, od toga sporta i od rekreacije i kulturnih događanja, zna da biti jako puno, i evo, s pomoću Božijom, ako Bog da, najesen očekujemo i našeg vrhovnog poglavara da dođe iz Rima ovdje u posjet, dakle, to je također jedna velika stvar, jedan veliki događaj za ovaj kraj, dakle, da jedan vrhovni poglavar družbe, dakle, iz Rima dođe tu u posjet i to baš kaže, želi doći u Žepče, ne u Hrvatsku, ne u neko drugo, nego baš to želi doći u Žepče. Evo, vidio je nešto u tim Žepčacima mladim prošle godine kad su bili u Splitu, dakle, vidio je nešto čudesno u njima, ja nemam pojma šta je, zaljubio se u to i kaže, ja moram doći vidjeti gdje vi živite. Tako da je, evo, i to jedan lijepi događaj, ne samo za nas Salezijance, nego za cijeli ovaj kraj, dakle, koji nas negdje, to vjerujemo, obogaćuje, usrećuje i daruje nešto lijepo životu. Bogatstvo obrazovanja koje ovdje nudite, vidjeli smo ne samo od ove radionice, bili smo u ovom dijelu gdje imate instrumente za glazbu, gdje se evo mladi okupljaju na sve moguće načine, čini mi se da ih nekako vežete ne samo kroz školu, nego i kroz vanškolske aktivnosti. Pa pokušavamo ono što možemo dati mogućnosti mladima i uvijek tragamo nekako za tim novim izazovima, ono što je mladima zanimljivo. Evo, da bi mogli nekako prepoznati da i Don Bosco voli, odnosno da Isus Krist spašava, i uvijek nam je nekako interes u cilju nekako mlade približiti vjeri, da budu ponosni na svoju katoličku vjeru i da stvarno budu duboko uvjereni da je Isus Krist najbolje što se dogodilo povijesti i čovječanstvu, i da se toga ne stide i ne boje, nego da s ponosom u srcu ističu da su katolici, da su vjernici, i sve ovo što činimo s time ciljem, dakle, da oni dođu do spasenja i da to spasenje dalje promoviraju. Da, to je ona vrijednost koju nigdje drugo se, da tako kažem, ne može ni dobiti, ali je ona vrijednost koja ostaje za čitav život, i evo, iako se ne vrate kroz rad u ovu instituciju, oni su tu, ostaju ovdje živjeti, i to svoje obrazovanje koje vi nudite nosi kroz čitav život. Da. Pa evo, mnogi bi oni voljeli ostati da je moguće, i ja vjerujem da će se naći mogućnosti. Evo, tu tamo preko puta nas je jedna lijepa firma, dakle, koja im pruža mogućnost, i ima nekoliko naših bivših učenika, već tamo rade i širi se prostor, koliko vidim i čujem, dakle, da će biti još mogućnosti za ostati. Evo, daj Bože da bude još više takvi, jer mladi ljudi, siguran se, ima ih jako puno, koji vole ovu zemlju, koji vole ovdje živjeti na svojoj očevini, na svojoj djedovini i graditi je, tako da, evo, pozivam, i ovom prilikom pozivam ljude koji stvarno mogu pomoći i onaj omogućiti tim mladim ljudima da žive ovdje, jer ovo je zemlja prekrasna, evo, ovo je dar Božji koji treba razvijati. A osim toga, tamo gdje smo rođeni, vjerujem da toga smo svjesni svi, to i najviše volimo, da ne znam kako, i teško i loše, ali ono gdje smo rođeni, dakle, od te smo zemlje sazdani i tu kao takvu treba i voljeti. Da se vratimo ponovo malo na dom. Dom je, evo, s tim izgradnjom doma proširujete mogućnosti i našoj djeci koja nisu iz ovog žepačkog kraja, da možda eventualno dođu ovdje i dobiju svo to obrazovanje koje, evo, nudi ovaj centar. Da. Pa evo, ja ovom prilikom želim ohrabriti ljude, katolike, prije svega Hrvate, dakle, da dopuste svoje djeci da dođu ovdje živjeti, ako nemaju mogućnost solidnu tamo gdje žive. Dakle, od početka smo zamislili samo za muške, jer su i zanimanja naša pretežno muška, osim gimnazije. Dakle, pa pozivam i ohrabrujem da imaju hrabrost, da steknu povjerenje. Ma, možda najbolje bi bilo doći, vidjeti ovdje, vidjeti nas i ovo mjesto, ovaj prostor, i uvjeriti se da nije opasno. Ima opasnosti svugdje, ne možemo mi garantirati nikakvu sigurnost nekome preveliku, ali učinit ćemo sve stvarno što je moguće da se djeci pruži, evo, što bolji odgoj i obrazovanje. Pa evo, ohrabrujem ljude širom Bosne i Hercegovine,
koji nemaju, kažem, mogućnost u svom kraju da dopuste djeci doći ovdje i formirati se ne samo u našem centru nego i u gradu. Postoji mogućnost, dakle, života od početka, rekao, bit će samo za muške, a za djevojke ima mogućnost, dakle, i za njih. Kod časnice Stara Milosrdnica, dakle, mogućnost stanovanja, a evo sve ostalo, dakle, od programa bi se odvijalo ovdje u našem centru, u krugu KSC-a. Pa evo, dakle, ima mogućnost za djevojke, a u domu samom, dakle, za početak barem je samo za muške, a kasnije, evo, vidit ćemo kako će biti odaziv, pa ćemo, nije nam, dakle, onemogućeno također da se proširimo i za ženske. Evo, nama ostaje da vam se zahvalimo na ovom pozivu, na svom izvojenom vremenu da nam pokažete ovaj predivni centar i evo i da vam poželimo da ovi projekti koji ste dalje započeli i koji vodite, da ih uspješno privedete kraj. Hvala vama što ste nam dali priliku da vašim gledateljima i slušateljima evo dademo prije da pokažemo ovaj jedan biser koji se nalazi u Bosni i Hercegovini, ovdje u sred Bosne, i stvarno je jedna oaza prekrasna i pozivam evo koji god prolazite kroz Žepče, svratite u KSC da vidite ovaj lijepi biser, da se odmorite i da popijete dobru kavu usput. I eto da vidite ove naše mogućnosti, dakle svakako vama hvala od srca što ste nam dali prostora da na vašoj televiziji govorimo o ovom daru koji je Bog preko Don Boska darovao Bosni i Hercegovini, odnosno Žepču. Hvala lijepa, živjeli, svako dobro.